Što je polip želuca? Za razliku od polipa koji se često nalaze u debelom crijevu, polipi želuca su relativno rijetki, tvrdi majoj Polip želuca sastoji se od mase stanica i raste na sluznici želuca. Često ne uzrokuje nikakve simptome i može se otkriti tako kada se pregled radi u drugu svrhu. Unatoč činjenici da polip u želucu obično nema simptoma, polipi koji rastu blizu jednog otvora želuca ili koji postaju vrlo veliki, uzrokovaće neke generalizirane simptome želuca. Polip koji blokira otvaranje tankog crijeva uzrokuje probavne smetnje, mučninu i moguće povraćanje. Veliki polipi mogu dovesti do abdominalne osjetljivosti, bilo konstantne ili očite kada se pritisne trbuh. Ponekad polipi mogu razviti površinske čireve, uzrokujući krvarenje uz neke ili sve druge simptome koji su već spomenuti. Liječenje polipa želuca često nije nužno, jer polip obično ne uzrokuje nikakve probleme i često neće postati kancerogen, iako to ovisi o određenoj vrsti polipa. Liječnik će procijeniti polipu želucu kako bi provjerio može li se u budućnosti stvoriti problem. Ako je to jedna od vrsta koje mogu dovesti do poteškoća, liječnik će najvjerojatnije preporučiti njegovo uklanjanje. Postoje tri glavne vrste polipa želuca. Fundusni polipi žljezde rastu iz žljezdanih stanica sluznice želuca. One se mogu pojaviti u bilo kome, ali su češće u osoba s familijarnom adenomatoznom polipozom, FAP, nasljednom sklonošću raku debelog crijeva. Polipi žlijezde žlijezda su pod visokim rizikom da postanu rak želuca kod osoba s fap Adenomi se također formiraju i žlijezda stok tkiva u sluznici želuca, ali na drugačiji način od polipa fundusa žlijezde. Kada adenomi počnu rasti, oni razvijaju grešku u svojoj deoksiribonukleinskoj kiselini, dna, koja uzrokuje da su vrlo izloženi riziku da postanu kancerogeni. Oni su gotovo uvijek povezani s kroničnim gastritisom ili FAP-om. Hiperplastični polipi oblikuju se kao reakcija na kroničnu upalu želučene sluznice, kao što je slučaj kod ljudi s gastritisom. Ovi polipi obično ne postaju kancerogeni. Iznimka je u tome što su veći polipi, preko tri četvrtine inča, 1,9 cm, više vjerojatno da će se pretvoriti u rak želuca i prema tome predstavljati veći rizik. Ako liječnik odluči da polib želuca treba ukloniti, uklanjanje se često može postići endoskopom, cijevi koja se ubacuje u želudac kroz usta. Instrumenti se mogu prolaziti kroz ovu cijev, a polipi želuca mogu biti izrezani iz obloge. Lijekovi koji kontroliraju infekcije i upale mogu se koristiti za sprečavanje rasta i ponovnog pojavljivanja polipa u budućnosti.